Dame i gospodo, evo predlažem da krenemo i vam se zahvaljujem što ste se odazvali našoj presici i pokušat ću, evo, prvo vas pozdravljam u ime članica Croatia stočara i u ime predstavnika i onih koji ovdje nema naše mliječne industrije i htjeli bismo malo radi čista da se oslika i zapravo jedno pravo stanje u mliječnom sektoru u Hrvatskoj. Pripremili smo ovo jedno priopćenje, a ja ću pokušati malo u par crta interpretirati to priopćenje i onda ćemo kasnije, evo tu smo na raspolaganju da odgovorimo i na vaša pitanja koje vas interesiraju. Naime, vi se bavite tim poslom i vidite da posebice zadnja 2 mjeseca u štampi stalno prominiraju problematike u mliječnom sektoru, u primarnom sektoru, možda se manje govori o ukupnim problemima i naravno sve to skupa se fokusira samo na otkupnu cijenu mlijeka. Evo ja bih malo započeo sa time jer sad ima nešto više od 1,5 dana kada je potpisan tripartitni sporazum između predstavnika članica proizvođača mlijeka, svih udruga koji proizvode mlijeko, mliječne industrije i uz suport Ministarstva poljoprivrede, takozvani tripartitni sporazum o načinu formiranja otkupnih cijena mlijeka u Hrvatskoj. Otkupne cijene se formiraju, evo sada više od 1,5 dana, na način svaki mjesec da se uzima tromjesečni prosjek objavljen u službenoj europskoj statistici i moram reći da sve mljekare, zaista redom sve mljekare poštuju taj sporazum, praktički nema iskakanja iz toga, iako su poteškoće na tržištu ne male. Na takav način i na takvu formiranu cijenu, prosječnu cijenu EU 25 zemalja, naše mljekare još dodaju svojim proizvođačima zavisno od volumena proizvodnje mlijeka i kvalitete mlijeka, takozvane tvorničke premije. One su u rasponu od 10 lipa do 40, kod nekih možda i nešto više, dakle ovisi o kvaliteti, o količini i kad se sve to skupa sumira, u tih, evo, 1,5 dana ili 1 i 9 mjeseci zapravo, je otkupna cijena koju mljekare plaćaju negdje oko 5% veća nego je prosječna evropska cijena. Valja nešto reći o zadnjih mjeseci, naravno, taj trend rasta otkupnih cijena u Europi je nešto ubrzan, naše mljekare to prate, tako da evo u 11. i 12. mjesecu primjerice otkupna cijena koju će mljekare platiti je čak 20% veća nego je bila u 11. i 12. mjesecu prošle godine. Valja reći nešto o trendovima ukoliko će se tim modelom dalje formirati cijena. Već je sada izvjesno, s obzirom na to da zadnji kvartal otkupnih cijena u Europi se zapravo prenosi na prvi kvartal naredne godine i s obzirom na prisutne trendove već sad možemo govoriti da će otkupna cijena mlijeka koju će naše mljekare plaćati proizvođačima mlijeka biti za 10% veća nego je bila u prvom polugodištu ove godine, a biti će negdje oko prilike 4% veća taj trend nego je to u zadnjem kvartalu u zadnjih 6 mjeseci ove godine. Dakle, imamo jedan kontinuitet povećanja otkupnih cijena i sigurno da valja sad sagledati ovaj zahtjev, jer ovaj zahtjev, dakle tih povećanja je ono što su ovaj tjedan proizvođači mlijeka postavljaju mljekarama, zapravo se svodi na dodatno povećanje od 20%, što svakome ko prati ovaj sektor jasno je da je to nemoguće. S druge strane, mi smo vam tu malo pripremili, mljekare su suočene sa padom potrošnje mliječnih proizvoda i padom indeksacije potrošačkih, dakle neto prodajnih cijena. Imamo podatke i pratimo svaki mjesec i naša državna statistika i Eurostat i evo imate jedan graf na kojem zapravo vidite i te trendove u otkupnim cijenama i trendovi u Hrvatskoj i u Europi što se tiče potrošačkih cijena.
Kako će to biti u buduće, naravno, teško je prognozirati, ali do ovog pada potrošačkih cijena u Hrvatskoj, dakle, to je taj lagani pad, on je negdje otprilike oko 5%. Na kraju krajeva, evo i u novinama, štampama je pisao ovaj tjedan, vidjeli ste tamo da i na službenim pokazateljima što Eurostat daje, da je zapravo potrošačka maloprodajna cijena mliječnih proizvoda u Hrvatskoj u odnosu na prosjek EU27 je indeks 96%. To je iz prostog razloga rezultat pada ili smanjene kupovne moći prosječnog potrošača u Hrvatskoj i naravno i jedne nesmiljene konkurencije kod trgovačkih lanaca, kako na našem tržištu, tako i na inu tržištu. Taj pad potrošnje očituje se i u konzumnom mlijeku, fermentima, vrhnju, dakle na tim osnovnim namirnicama. S druge strane, mliječna industrija suočena je po prvi puta, ja bih rekao, nakon 10 godina, mi to i vama nekima dostavljamo te podatke, znate da imali smo iz godine u godinu povećanje izvoza. Evo, ove godine prvi puta imamo za 10 mjeseci podatke, imamo pad izvoza prosječno za 6%, i to u konzumnom mlijeku, vrhnju, fermentima, sireva i onako vrlo malo izvozimo. Dakle, već ulazimo u zonu konkurentnosti u izvozu, a posebice zadnjih mjeseci je pitanje eskalira uvoz ponovo sireva. Evo, mi smo napravili jednu analizu, to smo vam i napisali, da u periodu 7. do 10. mjesec praktički nam je uvoz sireva povećan u odnosu na iste mjesece prošle godine za 42%. 42%. Mi smo već sad procijenili da će ukupni uvoz sireva biti oko 12.000 tona i kad tome još dodamo ovaj alternativni sir ili zamjenski sir ili kako se zove biljni sir, njega će biti oko 6.000 tona, dakle to je 18.000 tona, ukupna domicilna proizvodnja sireva u Hrvatskoj je negdje oko 32.000 tona, dakle jedna nemoguća, nevjerojatna stvar da u Hrvatsku uvozimo sireva više od 50% domicilne proizvodnje. Mi smo tu malo, reklo bi se, bespomoćni pred ulazak u Europu, ne možemo više nikakve mjere, vi se sjećate pred 2 godine je bila ona privremena mjera radi zaštite domaće proizvodnje, zbog prekomjernog uvoza to sada ne možemo napraviti. Tako da je jedna opća situacija vrlo složena i mi smo, vi ste neki vidjeli, pred neko prilike 2 tjedna isto poslali vam određeno priopćenje. Mišljenja smo zaista, ne da je to samo, da je to nekakav kapric ili forma radi modela kojeg imamo, nema prostora u situaciji kad imamo kontinuirani rast otkupnih cijena mlijeka, nema prostora nekakvom dodatnom povećanju otkupnih cijena. Na kraju krajeva, sama cijena neće stabilizirati sektor. Naime, mi smo u onom prvom priopćenju naznačili koje su to ostale mjere koje bi trebale doprinijeti stabilizaciji mliječnog sektora. Prvo je ukupno ponovo jedno restrukturiranje, poticajne mjere. Moram vam reći da, evo, mi danas imamo nekih 19.000 proizvođača, od tih 19.000 proizvođača tek 4.000 koji imaju prosječno 25 krava, oni imaju negdje oko 5.000 kg mlijeka po kravi. Ostalih 15.000 nemaju niti 3.000 i oni prosječno imaju 5 krava. Znači, nama slijedi nova runda restrukturiranja, okrupnjavanja, ali naravno uz određene pretpostavke. Mi razumijemo probleme naših proizvođača mlijeka s kojima su oni suočeni. Oni nemaju dovoljno zemlje, nemaju dovoljno hektara, prema tome hrana im je vjerojatno skuplja nego prosječna u Europi, ali to cijelo društvo, lokalna samouprava, vi pratite šta se s time događa, država i tako dalje, zakonska legislativa mora se podrediti tome da se osigura onaj minimum hektara po mliječnoj kravi. Drugo, generalno, mi u Hrvatskoj, naši proizvođači, generalno zaostaju niska proizvodnost, ona nije niti 4 tone mlijeka po kravi, Europa je negdje, prosječno Europa je negdje
preko 6,5 tona mlijeka po kravi. Jedna Mađarska sa istim brojem krava proizvodi negdje 1,8 milijardi kilograma mlijeka. Gotovo sa istim brojem krava. A mi proizvodimo, evo ove godine će to biti vjerojatno ne samo ovo što se otkupi, nego ukupna proizvodnja, govorimo o njoj, ona će biti vjerojatno negdje oko 750.000 tona. Dakle, tu je velika rezerva. Naravno da treba pomoći proizvođačima, tu se svi moraju uključiti, savjetodavne službe, veterinarska struka, dakle, rekao bi se jedan krizni stožer da se iznađu modeli i smjerovi i mjere kojim ćemo nadoknaditi ovo što smo izgubili i da to dalje ne ide u ponor. Mi ćemo ove godine u Hrvatskoj, nažalost, otkupiti oko 50 milijuna kilograma mlijeka manje u jednoj godini, a nama je trebalo 5 godina da smo za 50 milijuna kilograma povećavali iz godine u godinu tu proizvodnju. A u jednoj godini smo izgubili. A u tih 5 godina je puno napora bilo i kod proizvođača mlijeka i uz suport mliječne industrije, naravno i uz nemali suport države. Prema tome, nije u pitanju samo cijena, nego su zapravo je u pitanju čitav niz mjera koje trebaju doprinijeti tom stvari. Naravno da je u tom mliječnom sektoru jako bitna i pitanje likvidnosti naše mliječne industrije. Evo, po prvi puta nakon niza godina imamo FINA-ine podatke, na kraju 6. mjeseca potraživanja kupaca narasla su preko milijardu kuna. U odnosu na kraj godine to je za preko 200 milijuna kuna više. A radi se zapravo o proizvodu koji se dnevno troši. Treba reći i to da je hendikep naše mliječne industrije, da praktički 70% mlijeka ide u konzumno mlijeko, to je proizvod niske dohodovne vrijednosti, a evo sireve i tako dalje, vidite koliko uvozimo i sve to skupa je vrlo složen problem kojega bi trebalo zapravo hladne glave, bez prijetnji, bez ovoga, bez onoga, ponovo iznjedriti mjere koje će stabilizirati stanje i omogućiti opstanak kompletnog sektora. Hvala vam lijepa. Možete postaviti malo pitanja, šta vas interesira. Danijela Josić, novelista, odmah ovo zadnje što ste rekli, ovih milijardu kuna, možete malo objasniti? Ko to duguje, kako se to duguje, koliko? Mi ne znamo tko duguje, to su agregirani podaci FINA-e, mi pratimo ih već par godina i potraživanja od kupaca, dakle za fakturiranu robu od mliječnog sektora, veća su za preko 200 milijuna kuna na kraju 6. mjeseca u odnosu na kraj 2009. godine i naravno da taj cijeli sektor stvara probleme, on se prenosi sigurno onda i na proizvođače mlijeka ali znamo da je pitanje likvidnosti generalni problem u zemlji.